Pozdrav svima! Danas ćemo iz prirode i društva učiti o podneblju i vremenskim obilježjima zavičajne regije. Idemo prvo vidjeti što je to podneblje. Znači, uobičajena vremenska obilježja godišnjih doba na nekom području nazivamo podneblje. To jest, ako bi pogledali recimo zimu u gorskom zavičaju, što bi bilo uobičajeno vremensko obilježje za to godišnje doba u tom zavičaju, u gorskom zavičaju. Pa vjerojatno bi se odmah sjetili snijeg, jer tako. Kod njih u gorskom zavičaju prvima njima padne snijeg. Druga riječ za podneblje još je klima. Znači, podneblje drugim riječima nazivamo klima. Vjerojatno ste čuli u razgovoru vaših roditelja kada spomenu klimu, recimo u nekom zavičaju. Kakva je klima, je li dobra ili loša i sl. Iz geografije učit ćete o vrstama klima s obzirom na položaj geografski neke zemlje, recimo, a za sada je bitno samo da zapamtite da Republika Hrvatska je prostor umjerene klime. Kod nas razlikujemo 4 godišnja doba: proljeće, ljeto, jesen i zima. Sada ćemo proći kroz zavičajna područja i kako se to odražava s obzirom na godišnje doba, ta vremenska obilježja. Vidimo ovdje imamo zajedno nizinski i brežuljkasti zavičaj jer su oni dosta slični. Pa krenimo od proljeća. Proljeće je znači u početku hladno, postupno je sve toplije kako dolazi kasno proljeće. Krajem proljeća temperature su gotovo ljetne i u tom razdoblju imamo najviše padalina. Ako se sjetimo nesretne 2014. godine, tada u mjesecu svibnju smo imali poplave u našem zavičaju, jel tako, u Gunji. Prilikom ljeta najtopliji dio godine, visoke su temperature, srpanj je najtopliji mjesec, zna pasti i tuča i naravno pada i kiša. Može doći i do suše, što nije dobro za zemlju, i dani su tada dugi, a noći kratke. U jesen, u početku je jesen topla jer je blizu ljeto, tek je prošlo, a postupno kako se bliži zimi postaje sve hladnije. Kraj jeseni već ima zimska obilježja i dosta ima padalina, najčešće kiša, a moguća je i susnježica. Zima je najhladnije godišnje doba, snijeg je česta pojava, iako u zadnje vrijeme to baš i nije tako. Siječanj je najhladniji mjesec, a dani su kratki, noći duge. Kod gorskog zavičaja proljeće još uvijek ima obilježje zime. Proljetna obilježja počinju tek kasnije. Pojavljuje se snijeg i susnježica. Ljeti, najtoplije je također taj dio godine, odnosno to godišnje doba je najtoplije, ali nikad ne može biti toplo kao recimo u primorskom zavičaju. Padalina ima dovoljno. Jesen u gorskom zavičaju je u početku umjereno topla, no prema zimi, kao i u drugim zavičajima, postaje sve hladnija. Snijeg se javlja ranije i padalina ima dovoljno. Zima je najhladniji dio godine, vrlo su niske temperature u gorskom zavičaju tada i, rekli smo, ima najviše snijega. Primorski zavičaj. U primorskom zavičaju proljeće je ugodno i toplo. Obilježja proljeća se najranije počinju javljati u primorju, a padalina je manje i što su bliže ljetu, jel tako. Ljeti volimo otići na more i zato što je tada najtoplije i često su velike vrućine. Padalina ima malo i često zna doći do suše. Ako se sjetimo one lekcije o vodi, gdje smo rekli da na otocima zna doći do nestašice vode zbog suša. Jesen u primorskom zavičaju u početku je topla kao i ljeta, a u drugim dijelovima jeseni
u drugom dijelu jeseni temperature su niže, ali više su naravno nego u drugim zavičajima. Zima je u primorskom zavičaju najhladniji dio godine, ali su te zime ipak nešto toplije od zima u drugim zavičajima. Snijeg je rijetka pojava i krajem zime počinju već proljetna obilježja. Zato što smo rekli da proljeće se najranije javlja u ovom primorskom zavičaju. Evo, hvala na pažnji i zahvala kolegici.